Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pajdašice, prištimani pajdaši, na današnjoj presici smo doznali da su od včera samo dva zaražena nova v Krapinsko-Zagorskoj županiji. U drugom dijelu emisije bomo vam pokazali lanjski prilog o našeninama, veziljama s Bedekovčine. Budite s nami, lučite nas! Prema izvješću stožera civilne zaštite Krapinsko-Zagorske županije, na području županije su u posljednja 24 sata zabilježena dva nova slučaja zaraze koronavirusom. Na današnji dan ukupno imamo 111 osoba pozitivni na koronavirus. Dvije osobe, jedna iz područja Gornje Stubice i jedna iz područja Jesenja. Broj ozdravljeni je nepromijenjen za sada 4. I do sada smo uzeli 709 uzoraka. Ono što je još bitno da napomenemo da u proteklom razdoblju nije bilo kršenja samoizolacije, odnosno imali smo 6 kršenja prijelaza građana koji nisu imali propusnice. Moramo napomenuti, evo možda su i ove sve naši apeli I akcije i sve urodile plodom, i ovim putem također pozivamo sve mještane, sve građane, osobe da ne putuju nepotrebno, da se ne druže i da se drže mjera koje je epidemiološka služba propisala, jer samo tako ćemo čim prije to sve skupa završiti i bit će svima bolje. Mnogi pitaju kada će završiti, ali doslovce moramo ponoviti ono što i ministar, i jedan i drugi, i stožer, i svi ponavljamo, i struka. To sve ovisi o nama samima. Ako ćemo se strože pridržavati mjera, mi sami prije ćemo to sve skupa savladati i procese završiti. Ja ću samo reći da je zapravo stanje u bolnici od jučer, imamo jednog manje pacijenta u izolacijskom odjelu, znači na COVID pozitivnom odjelu, koji je otpušten na kućno liječenje. U izolacijskim jedinicama na području hitnog bolničkog prijema, gdje se nalazi trijaža pacijenta, trenutno se nalaze 3 osobe. U principu sve osobe su dobrog zdravstvenog stanja. Tako da evo, nadamo se da će takvo stanje se nastaviti, s obzirom da smo u nekim prošlim situacijama imali dosta stresnih situacija, ali vjerujem, stanje što se tiče pacijenta, COVID pozitivnih pacijenta je stabilno i nema novih pacijenta na odjelu. Na današnjoj presici postavljeno je pitanje koliko je zdravstvenih djelatnika bilo u samoizolaciji do danas. Bilo ih je 160. Od tih 160, sedmoro zdravstvenih djelatnika je bilo pozitivno na koronavirus. Druga stvar koju sam htio reći, neki ljudi krivo shvaćaju pojam kad idu doma na kućno liječenje, šta znači biti doma. To ne znači biti doma i družiti se sa ostalim članovima obitelji. To nije poanta kućnog liječenja. Znači kad je neko COVID pozitivan i kad se uputi iz bolnice na kućno liječenje, u bolnici mu isto tako kažu: vi trebate biti doma, ali doma izolirani, bez kontakta sa ostalim članovima obitelji. Međutim, ljudi to, neki nažalost nisu to, da li su to olako shvatili ili su krivo shvatili. Znači, poanta je da ne budu da se ne druže sa drugim članovima obitelji, zato što su sad svi doma. Ne? Evo sad, čekat ćemo još ovih par dana, mene sad isto jako zanima, sad je prošao Uskrs, ovaj vikend, da li su ljudi stvarno poštivali ono što smo zapravo stalno i pričali i svi mi i na nacionalnom stožeru, da se ne druže obiteljski, ovi koji naravno imaju u kući zaraženu osobu, nego da se to može obaviti na druge načine. To mi je sad palo na pamet. Da, i treća stvar, jučer sam, čuli ste za ove upute što su došle za pojačane mjere u domovima socijalne skrbi. Mi na području Krapinsko-Zagorske županije imamo, znači ne računajući domove umirovljenika
i obiteljski domovi, imamo 1000 ljudi koji su smješteni u velikim ustanovama, to je ogroman broj, mislim da ćemo čak i najjači po tome u cijeloj Hrvatskoj. Ja sam se već jučer čuo na večer popodne sa nekim, sa odgovornim osobama nekih od tih najvećih domova, da vama vidim kako oni to provode, i stekao sam dojam da su stvarno osobe koje su odgovorne tamo, da su stvarno poduzele sve što je u njihovoj moći. Što naravno, nažalost, ne može nam nikako biti 100% garancija. Uvijek će postojati nekakav rizik, ali taj rizik treba svesti na što je moguće u manju mjeru. Dakle, s obzirom na broj ljudi koji se nalazi u tim ustanovama, s obzirom na broj djelatnika koji tamo radi, evo, oni poduzimaju stvarno sve. Ja se nisam čuo još sa svima, to će obaviti još danas i sutra. Sve to naravno se telefonski obavlja i konzultacije i sve, ali evo, da imam bar nekakvu kakvu takvu kontrolu. I četvrta stvar koju sam htio reći, mislim da je to već neko pitao, vezano za broj briseva koji se uzimaju u Krapinsko-zagorskoj županiji na COVID. Mi imamo u odnosu na broj stanovnika veći broj briseva nego neke naše susjedne županije. Naravno, jedan od razloga je taj što imamo puno sumnji. Znači, sumnja nije dokaz, ali kad se posumnja, znači, onda se šalje na bris. Iz tog razloga imamo, znači, više po broju stanovnika takvih briseva nego što imaju neke druge županije. U dom umirovljenika virus može ući, znači, samo na dva načina. Preko djelatnika i od nekih ljudi koji se vraćaju iz nekakvih ustanove, iz nekakvih bolnica, gdje onda ne možemo znati da li možda u bolnici pokupio taj virus. Ne? Dakle, to je najbitnija kontrola djelatnika, ponašanje djelatnika, dakle sve se za tim da te odgovorne osobe koje rade u tim domovima da paze, da djelatnicima objasne zašto je potrebno da se oni drže svih tih mjera koje su propisane, za koje se zna kako se provode, šta trebaju raditi, kako se trebaju ponašati, jer ti ljudi, ti djelatnici idu nakon posla doma. Znači, nisu oni u domu cijelo vrijeme. Ne? I sad je jako važno kako se oni doma ponašaju. Znači, doma, objašnjavaju se da se doma moraju ponašati, da isto tako budu na neki način u samoizolaciji. To je bitno. Znači, ponašanje i kod kuće i ponašanje na radnim mjestima. Danas smo čuli pojašnjenje zbrke koja se dogodila prošli tjedan sa propusnicama. Ljudi dalje krše mjere, propusnica idu iz mjesta u mjesto, misle da ih se neće uloviti, a u subotu je, znači, došao, kako smo rekli, četvrtak jedna uputa, u subotu je došla druga uputa i to je bilo odmah obznanjeno, tako da je ovo kršenje se odnosi na jučerašnji dan. Tako da, što se tiče samog nedelje i subote, nije niti bilo kršenje, su stvarno ljudi se držali doma, ali jučerašnji dan je bilo 6 propusnica, s time da moramo napomenuti da sporazumi s time nemaju nikakve veze, jer je jednostavno u 2 dana su došle 2 upute i mi smo kao stožer i kao županija poštivali jednu i drugu uputu, s time da i Varaždinska i Međimurska i Istarska županija sve su isto odradile i da sve su ista pravila. Znači, i u prvoj uputi je bilo na jedinicama lokalne samouprave da potpišu sporazum. U novoj uputi decidirano piše da 2 općine ili grada ili 2 jedinice lokalne samouprave mogu sklopiti sporazum, ali mora to odobriti općinska vijeća. Znači, tako da je sada na njima da li će sazvati općinska vijeća, sazvati, odobriti i da mogu potpisati sporazum, tek onda šalju nama na županijski stožer i mi po novoj uputi moramo poslati u Zagreb i čekati iz Zagreba odobrenje. U prijašnjoj uputi od četvrtka je pisalo da oni mogu sklopiti sporazume, poslati nama i mi pošaljemo Zagreb i to je to. I mi smo to odradili. No međutim, poslije je došla druga uputa koja je drugačija. Udruga Načinina Vezilje već tradicionalno organizira uskršnju izložbu. Koja je ovo po redu? Ovo je već 13. uskrsna izložba po redu.
i baš nam je drago da nam se tradicija održala i mi se trudimo da svaki put nešto novo napravimo. Tako smo ovu godinu pripremile pokrivalca za košarice, tu smo lijepo izložile naše košarice i na njima su prekrivači kad ide se na blagoslov da bude lijepa košarica. Isto smo napravile i pisanice, čučeke koje tradicionalno delamo. Njih smo i pokazale u Brestovcu, u osnovnoj školi smo radionicu imala, djeca su bila jako vesela i radosna jer je svako izradio svojega čučeka. Što se tiče ove same uskrsne košarice, što zapravo se u nju stavlja, kako izgleda taj običaj? Ljudi normalno nose za Uskrs na blagoslov šunkicu, jajca, malo luka, kolače, pisanice. Kad se išlo na blagoslov, je li bilo važno ko bude došel prvi iz crkve ili u crkvu? Da, ja sam to čula. Inače su rekli da sneha mora ići na blagoslov i onda se poslije mora žuriti jako doma da bi prvo okopala kuruzu onda tu godinu. A koja bu prva to bu prije obavila. Znači sve se zapravo, ti poslovi su se vezali uz te nekakve, možemo reći, blagdane. Da, svi ti običaji su bili vezani uz blagdane, tako da se prije blagdana očistile su kuće. Nekad kad su bile stare, sve se pribijelilo, popralo, posteljina, prozori, zastori. Tako da se uredila kuća za sam blagdan. Koliko članica ima vaša udruga? Sad nam se povećao broj, ima 22 odraslih, plus imamo jedno 6 do 8 mladih curica koje su zainteresirane za rad, pa onda one povremeno prema tome kako mogu dođu. Što se tiče same udruge, ona ima kroz godinu niz aktivnosti, koje su najvažnije? Da, mi smo većina će rekla da smo već starije gospođe i da ćemo malo usporiti, ali ovu godinu smo nekako preveć već radile, tako da smo imali tradicionalnu peručehu u siječnu mjesecu. Onda smo imali jedno druženje s našom knjižnicom i čitaonicom napravljeno kod Čajanka sa našim pjesnicima. Pa onda radionice u školama, pa onda radionice kod nas tu. Jedna grupa, treći razred osnovne škole došla je tu k nama napraviti radionicu. Tako da sudjelujemo, ko nas pozove, rado smo, odazovemo se, tako da se nekak pročuje da mi postojimo, da nešto radimo za dobrobit ovog mjesta. Kakvi su planovi? Imamo planove za sajam vina na jezerima, opet dobijemo onu staru klijet i onda ćemo napraviti jednu prigodnu izložbu, mislim da bude tema zidnjaci. Zidnjaci su zapravo zanimljiv ukras nekadašnjih kuća bili. Što su zapravo zidnjaci? Zidnjaci su vezene slike na platnu s nekom porukom. Naprimjer, kuharice, kuhaj fino pa će dobiti novaca za kino, ili jedimo i pijemo i veseli budimo i tako. Nešto. Možemo reći da je u općini Bedekovčina udruga, znači Nina Vezilje, jedna od aktivnijih udruga. Sigurno, ne samo sad u oči Uskrsa, nego i u ostalim manifestacijama na toku godine koje se odvijaju na području općine Bedekovčina, ova udruga se posebno ističe. Evo i dana u oči Uskrsa, tu je redovita izložba svojih radova, uskrsnih motiva, tako i ove godine evo održavamo tu tradiciju. Udruga koja se bavi njegovanjem tih starih tradicijskih vještina naših žena, evo jako im dobro ide. Možemo reći zapravo da je njihovo ime vrlo zanimljivo. Mnogi ljudi ne znaju što zapravo znači njihovo ime Našenina. Našenina je starinsko ime za Bedekovčinu, znači prije naziva Bedekovčine ovo mjesto, ovo naselje nosili ime Našenina. Sutra ujutro bi temperatura trebala biti negdje oko 0 stupnjeva Celzija. Po danu bude došla do 22. Vrijeme bude cijeli dan lijepo i sunčano, a k večeru se bude malo naoblačilo. Puhal bude slabi do umjereni južni veter. Dragi moji, ovaj koronavirus se ne da, pak se ne da, pak se ne da, ali niš zato, bumo mi njega pobjedili. Samo moramo ostati doma i ne hudolandrati po svijetu. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra se vidimo u 3:48 vure i lučite nas!